Novog ministra unutarnjih poslova čeka težak posao, a pod posebnim će povećalom biti zbog zahtjeva javnosti da se riješi slučaj ubojstva Lane Bijedić. O novom ministru biranim su riječima govorili predsjednici vlade i skupštine ove županije. Diplomirani pravnik iz Ljubuškog, do danas je radio u našoj upravi za geodetske imovinsko-pravne poslove kao ravnatelj uprave. I evo, bit će predložen za ministra. Osobno poznam novog ministra, ja sam uvjeren kako smo učinili dobar izbor. Gospodin Borac je napravio čin koji se rijetko viđa u ovoj državi, znači podnio ostavku, iako je prvostupanjska presuda bila u pitanju. Mi smo učinili svu proceduru koja je po poslovniku ili zakonu vlade potrebita. Grbavac u vladu sjeda na stolicu Zdravka Borasa koji je odstupio nakon što je osuđen zbog kaznenog djela prevare na Općinskom sudu u Splitu jer je u 2015. i 16. uz ministarsku plaću u BiH primao i braniteljsku naknadu iz Hrvatske. Novi ministar tvrdi da je spreman za odgovornost koju nova funkcija donosi. Nadam se da ću ispuniti očekivanja građana, u biti siguran sam u to, da će se svaki pošteni i dobronamjerni građanin u županiji osjećati sigurnim, jer je policija bila, a bit će i to još više, jamac sigurnosti i stabilnosti naše županije. Zastupnici su raspravljali i o rebalansu proračuna za ovu godinu. Županijski ministar financija zadovoljan je što se dug koji su dobili u nasljedstvo konstantno smanjuje, a sve su plaće u javnom sektoru u ovoj godini povećane za 5%. 2019. godina završava, četvrta godina za redom, da se županija nije zaduživala na domaćem niti na bilo kojem drugom tržištu. Do kraja godine Skupština Zapadno-Hercegovačke županije trebala bi održati još jednu sjednicu na kojoj je planirano izglasavanje proračuna za 2020. godinu.